septembra. Ministar unutarnjih poslova Ranko Ostojić danas je u tranzitni kamp na Belišu primio delegaciju dobitnica Nobelove nagrade za mir, kojima je cilj obići izbjegličke kampove kako bi se upoznale sa situacijom na terenu. Hvala vam, ministre, i hvala svim građanima Hrvatske na pomoći izbjeglicama. Kao inicijativa Žena Nobelovki odlučile smo posjetiti sve zemlje u kojima se nalazi velik broj izbjeglica, da potaknemo vlasti da ih primaju na human način kako bi na kraju stigli do svojih krajnjih destinacija. Nobelovke su izrazile zabrinutost zbog najave zatvaranja granica, jer kažu izbjeglice neće prestati bježati od rata i nasilja. Tko god bude htio zaustaviti izbjeglički val, neće biti u mogućnosti učiniti isto. Izbjeglice neće spriječiti ni zatvaranje granica, postavljanje žica, niti upotreba nasilja. Hvala vam što niste stavili poveznicu između pariških napada i ljudi koji jednostavno bježe od rata. Zahvalila se ministru Ostojiću Jody Williams, dobitnica Nobelove nagrade za mir i dopredsjednica inicijative Žena Nobelovki, koje su ovoga tjedna u posjetu Srbiji, Hrvatskoj i Sloveniji, kako bi procijenile utjecaj izbjegličke krize na žene, te kako bi podržale humanitarne organizacije i građanske grupe u odgovaranju na hitne potrebe izbjeglica. Utvrdili smo kako su najmanje 1/3 onih koji se opredjeljuju za opasna putovanja čamcima do Europe, žene i djeca, ali situacija se mijenja. Impresionirani smo građanskim grupama koje humanitarno djeluju. Nakon obilaska kampa još jedan vlak izbjeglica otišao je iz Slavonskog Broda. Nobelovke su im uspjele poželjeti sretan put.